Pa uvijek može bolje, uvijek može loše. Jaši iz Rumunjske je dosta nepoznat klub u tom trenutku za nas, ali ispitat ćemo i dobiti sve podatke. Hajduk treba da je favorit u ovoj utakmici. Ja očekujem prolaz u sljedeće kolo, ali svejedno zato treba napraviti na igralištu sve da se to obistini. Koliko vam znači što se prva utakmica igra u gostima, a uzvrat je na Poljudu? Ma, svakako to znači zbog naših navijača, Torcide i svih ostalih puno. Znači ugodan rezultat vani i onda da svršimo posao kući. Sezona se dakle otvara sa dva gostovanja u Rumunjskoj i u Vinkovcima. Jeste, to nije ništa naročito. Tako je ždrep odlučio, tako ćemo se i pripremiti. Hvala. Hvala vama.